U neposrednoj blizini muzeja Kozare pokraj časnog krsta posvećenog palim borcima Vojske Republike Srpske nalazi se jedna od najstarijih česmi u Prijedoru. Jereza kao znano mjesto mnogih Prijedorčana ima veliku istorijsku vrijednost, posebno za one koji su svoje mladalačke dane provodili upravo na ovom mjestu. Sve je počelo davne 1938. godine kada je tadašnji predsjednik opštine Ahmed Beg Kapetanović odlučio da u centru grada iskopa artejski bunar. Negdje tokom aprila i početka maja oni su ovdje baš na ovom mjestu gdje se nalazila ova nekadašnja kocka. Oni su stigli do dubine od 108 metara i onda kaže na oduševljenje svi prisutni šiknuo je veliki mlaz vode iz zemlje na radost svih. Prijedor, tada mala trgovačko-zanatska opština, imala je problema sa snabdjevanjem vodom, tako da je ova česma za tadašnje stanovništvo bila izvor pitke vode. Na mjestu izvora postavljena je betonska kocka sa česmom na kojoj su mnogi prolaznici gasili žeđ. Ova voda nije bila nekog posebnog kvaliteta, ona je više bila sumporna voda. Izlazila je stalno, nije bilo česme da se zavrne, ona izlaza, pa je onda ovdje od ovoga mjesta sve do rijeke Sane iskopan mali kanal kojem je ta voda stalno odlazila u rijeku Sanu. Da je vrijeme učinilo svoje, dokaz je voda koja je prestala da teče. Početkom 50. godina ovaj izvor potpuno se ugasio i tako je Jereza postala simbolika i mjesto lijepih uspomena mnogih Prijedorčana koji su se baš na ovom mjestu družili, sastajali, a često i rastajali. Godinama česme nije bilo, a Jereza je bila stanica mnogih prolaznika koji su na autobuskom stajalištu čekali prevoz. Vodovod je spojio na gradski vodovod negdje posle 60 i neke, međutim i to je jako kratko trajalo i ostala je samo ta kocka koja je ukazivala na postojanje, jer na njoj je bilo urezano 1938. i 1940. Bila je kao simbol postojanja prve javne česme u ovom gradu. A samo mjesto na kom se nalazimo bilo je mjesto sastanaka, ljubavni, tužni, rastanaka. Nakon 30 godina priča dobija novi epilog. 2013. godine, kada gradsko rukovodstvo u želji da oživi uspomene na Jerezu, obnavlja česmu i pravi novo, sada već ljepše sastajalište na kojem se danas susreću nove generacije. Ovo mjesto ovdje gdje se sad nalazimo je prepoznatljivo po Jerezi. Sad kad se orijentišemo u gradu Prijedoru, orijentišemo se po nazivu Jereza. Činjenica je kroz istoriju da se ljudi uvijek okupljali oko vode, tako da ja pretpostavljam da je u neko rano doba Prijedora Jereza bilo mjesto koje je bilo od najvećeg značaja zbog samog izvora i kao okupljalište građana i kao mjesto gdje ljudi mogu da se osvježe, da razgovaraju i da se odmore, a to je ovo mjesto koje je renovirano, pretpostavljam i danas. Nove česme koje krase Jerezu posljednjih godina dislocirane su u odnosu na prethodni izvor. Kako prirodno izvorište nije pronađeno, česme su snabdjevene vodom iz gradskog vodovoda. Sačuvano zelenilo, klupe za odmaranje, prostor za igranje dio su ovog kultnog mjesta, sastajališta mnogih generacija. Vidimo se kod Jereze. Dovoljne su riječi da bi oni Prijedorčani koji žele da se sretnu to i postigli.